Aurelius premijerno poručuje, uzela si sve. Sevdah se vratio u Lisinski. XS pjesmom Nisam tvoja bejbe razbijaju depresivne dane. 30 godina pjesme Gospodine generale. Walter Nene Neugebauer i prijatelji predstavljaju spot za pjesmu Pjevaj mi o Vukovaru. Kada zalutaš u san, sliku našu pogledam, samo ona ostala. Dva smo svijeta ponosna, pomalo i bolesna, iskustvo si pobjedila. Dva smo svijeta ponosna, pomalo i bolesna, iskustvo si pobjedila. Uzela si sve, moju dušu, moje sne, jer lagala si najbolje. Samo slika ostala, na joj oči zelene, koje su me parale. Uzela si sve, moju dušu, moje sve, jer lagala si najbolje. Samo slika ostala, na joj oči zelene, koje su me parale. Koje su me parale. Zadnju sliku s tobom ja, noćas hrabro spalit ću, ona će izgorjeti. S njom i svaka suza će, što sam za te isplako, nećeš više boljeti. S njom i svaka suza će, što sam za te isplako, nećeš više boljeti. Uzela si sve, moju dušu, moje sne, jer lagala si najbolje. Slika ostala, na njoj oči zelene, koje su me varale. Uzela si sve, moju dušu, moje sve, jer lagala si najbolje. Samo slika ostala, na njoj oči zelene, koje su me varale. Koje su me varale. Jer lagala si najbolje. Samo slika ostala, na njoj oči zelene, koje su me varale. Uzela si sve, moju dušu, moje sve, jer lagala si najbolje. Samo slika ostala, na njoj oči zelene, koje su me varale. Koje su me varale. Tradicionalni 16. koncert Sevdah u Lisinskom okupio je brojne glazbenike koji su svojim izvedbama sevdalinki te bosanskih tradicionalnih i gradskih ljubavnih pjesama razgalili publiku. Ovo je mjesto u kojem zapravo ta kultna muzika, jel, koja preferira ljubav, koja preferira život, je nekako uvijek naša najljepše mjesto u ovom prostoru. Čini mi se da Sevdah odiše nekom posebnom emocijom, nekom posebnom energijom. To ste mogli primijetiti večeras kod publike. Žute Dunje, Tebi majko, Misli lete, Emina i Čudna jada od Mostara grada samo su neke od pjesama koje su u izvedbama Hanke Paldum, Esada Kovačevića, Alme Subašić, Ibre Bublina, Azre Husarkić, uz posebne gošće Dženanu Husenagić i Dženanu Šehanović predstavljene na daskama Lisinskog. Dalo se večeras primijeti da je publika predivno
reagirala, da je uživala, da su pjevali s nama. I ovo je dakle nešto što zaista vrijedi podržati, jer sve što donosi ljubav i što slavi život, tu trebamo da budemo svi kao jedno. Koncert su zatvorili upravo svi izvođači koji su kao jedno otpjevali pjesmu Ne klepeći na nulama. Pjesmu je trebao izvesti Nedžad Salković, no zbog zdravstvenih problema nije mogao nastupiti u Lisinskom. Ne znam ja se čemu nadaš, moje tijelo toplo sanješ, nisam tijela biti s tobom. Grupa XS uspješno spaja funk, pop i druge žanrove, a kombinacijom različitih glazbenih izričaja uspješno su zaplovili radijskim i televizijskim eterom, nakon diskografske pauze prekinute 2020. godine. Svoj glazbeni put nastavljaju singlom Nisam tvoja bejbe, koje kao i prethodne pjesme Slutim da je kraj i Ponekad te sanjam potpisuju Ante Ivas i Davor Pihir. Potrebno je ova današnja vremena tako nešto pozitivno svirat, pjevat, slušat, plesati, tako da stvar je sama po sebi odlična. To je jedna istinita priča iz života, iz ureda, što se kaže. Mene pitali, kome ti to pjevaš? Iz ureda, gdje se svakome se to dogodilo, postoje nekakve simpatije na postoju, tako da iz tog nekog zezancije, šale, u stvari došla ideja do te pjesme i do same realizacije. Video spot za pjesmu snimljen je u produkciji Darka Mihaljevića i Kreše Gregurića. Htjeli smo što prirodnije da to bude, neka interakcija između nas kao benda, kao članova benda, jer svi smo zapravo u tome cijeli život, živimo od toga. I htjeli smo da to bude onako prirodno, kao da smo na live svirci. Novim singlom na korak su bliže novom studijskom albumu koje će objaviti u nakladništvu diskografske kuće Croatia Records. Ne žurimo zato što nama nije interes sad izbaciti album pod silu. Mi ovo sve što radimo, radimo stvarno prvenstveno da se nama dopadne i da se pronađu neki ljudi kojima će se to sviđati. Sad si mi sve dalje. Onim kojima će se sviđati, oni će vjerojatno u tome nešto pronaći, pronaći sebe, pronaći to sve skupa i vjerojatno će uživati kao što mi uživamo kad to stvaramo. Iako za album ne mogu sa sigurnošću potvrditi vrijeme objave, dva nova singla planiraju objaviti na proljeće. Gospodine generale, dječak pred crkvom ostavlja svatove. Ove godine puno je toga u znaku broja 30. Njime brojimo godine od početka tragičnih ratnih događanja, čiji je najpotresniji simbol stradanja, ali hrabrosti postao grad Vukovar. Te su 1991. godine nastale neke od najljepših domoljubnih pjesama, neke od njih s direktnom posvetom gradu heroju. Jedna od onih koji danas žive u srcima ljudi svakako je Gospodine generale, čije je stihove napisao Stevo Cvikić, a glazbu Vladimir Kočić-Zec. Nazvao me je autor stihova Stevo Cvikić, pročitao mi je, ja sam prepisao, drugi dan je bila melodija gotova. I imali smo sreću da na Hrvatskoj televiziji mi trebalo materijala i dobili smo i televizijsku ekipu. I u tjedan dana je bio gotov i spot. Spot je tada premijerno prikazan na kraju središnjeg dnevnika Hrvatske radiotelevizije. Drugi dan su kad su počeli, odnosno odmah telefoni, ja nisam vjerovao. Ali ste lijepo, dobra pjesma, dobar je tekst, dobro si melodiju napisao, Duško Mandić aranžman. Evo je pjesma traje do današnjih dana, premda se jako puno spekuliralo oko te pjesme, ne bi sad o tome, mučno mi je. A meni je najvažnije to što dan danas me ratnici i ljudi koji su zaista bili u Vukovaru, zagrle me onako, vidiš da prilaze mi ono, sretni. I onda svjedoče koliko im je ta pjesma u tim trenucima kad su bili na ratištu značila. Pjesma je to koja je najavila, ali i obilježila Zecovu solističku karijeru, te koja i danas, jednako kao prije 30 godina, izaziva posebne emocije. Rekao bih ovako, sad sa odmakom od 30 godina bio bih sretniji da sam tu pjesmu napisao da smo davno prije iz Vukovara
neprijatelja otjerali. I da se veliča pobjeda, a ne pad Vukovara. Ja bi sad danas bio sretan da ta pjesma priča o tim trenutcima. I reći ću vam samo još jednu stvar. Zapamtite Vukovar. Ne čujem više, male ne slavuje i tu pjesmu našu kraj četiri bora. Tamo gdje je tata svojoj djeci pjevo, domovina braniti se mora. Sada bojnik vitez na ratištu stoji, za Hrvatsku steže, on pušku još jače. A negdje je danas, bilo je 12, odvela ga vlast. I srce mi plače, pjevaj mi o mome Vukovaru, iako ti do pjesme nije, sad suza suzu kao da prestiže, i ništa više nije kao prije. Pjevaj mi o mome Vukovaru, iako ti do pjesme nije, sad suza suzu kao da prestiže, i ništa više nije kao prije. Već rodila višnja, i da li me draga sa djecom još čeka, i da li su ruže već ocvale bijele, i da li je Dunav još uvijek plava rijeka. Ništa ljepše nije.